građanima i građankama Hrvatske daje se na znanje. Danas je na snagu stupila odredba glavnog stana Zagrebačkog električnog tramvaja, kom se propisuje sljedeće. Svim putnicima se najstrože zabranjuje unošenje prtljage u tramvaje, kućnih ljubimaca i životinja koje nisu zaklane. Svi koji se ne budu pridržavali odredbe, biti će streljani. Također se zabranjuje ometanje prometnog osoblja u tramvajima. Nitko ne smije štipati vozača, tući umirovljenike ili gledati u pripadnice ljepšeg spola. Svi koji se ne budu pridržavali, biti će streljani. Najstrože se zabranjuje konzumacija hrane, alkohola, cigareta i teških droga u tramvaju. Oni koji budu snifali ljepilo, dobit će 6 udaraca bićem, dok će ostali biti streljani. Tko uđe u tramvaj koji je pun putnika, biti će streljan. Baš kao i oni koji budu uhvaćeni s nevaljalom kartom. Oni koji ne budu imali kartu, biti će streljani i to više puta. Umirovljenici će biti streljani bez obzira na prethodne odredbe. Živjela naša slobodna i neovisna Hrvatska država.